Neuobičajena konferencija za novinare, ponajviše zbog video linka na relaciji Slavonski Brod-Split. U hotelu Savus predsjednik i dopredsjednik Gradskog vijeća Slavonskog Broda i predstavnik vijećnika u Županijskoj skupštini. U Dalmaciji pak u društvu predsjednice stranke Ruže Tomašić donedavni drugi čovjek HSP-a. Tomislav Lajnić, Mijo Golubičić, Vjenceslav Draženović i Vlatko Krznarić samo su neki od 50-ak pravaša koji su danas popunili pristupnicu opciji koja nosi ime utemeljitelja pravaštva dr. Ante Starčevića. Nikuda ni jedan član naše stranke ne ide, ni u HDZ, ni SDP, tako da to javnosti bude jasno. Sve prelaze nekuda, odlazi, kupljeni su ovak, niko kupljen, garantiram životom nije iz ovih naših ljudi, nek su i dalje Hrvatska stranka prava koja će imati samo podlogu Ante Starčević. Ja moram samo reći riječ o dvije o razlozima izlaska iz stranke koju sam 13 godina gradio sa svojim prijateljima. I mi takvi stvorili smo jednoga od nas koji nas je predstavljao i koji nas je iznevjerio. Svoje interese uzdigao je iznad interesa svih ovih ovdje ljudi, pravaša i pravaštva grada i županije Slavonskog Broda. Ističu da je riječ o stožernoj pravaškoj stranci koja će okupiti sve istinske pravaše. S 50-ak novih članova HSP dr. Ante Starčević postao je, kako je istaknuto, treća politička opcija u 5. izbornoj jedinici. Naime, među novim članovima s područja Brodsko-posavske županije 6 je gradskih vijećnika, 9 županijskih i 36 općinskih. I ovo danas nije nikakav prelazak u HSP dr. Ante Starčević, to je samo nastavak našeg zajedničkog dugogodišnjeg rada, to je nastavak možda ovog projekta koje smo svi zajedno počeli prije 2 godine ovdje u Slavonskom Brodu, na kojemu su bili nazočni i ljudi koji se danas priključuju Hrvatskoj stranci prava dr. Ante Starčević. To je sve priprema za predstojeće parlamentarne izbore na kojima će, istaknuto je danas, HSP dr. Ante Starčević pokazati svoju pravu snagu. Moramo javno reći da se ne slažemo sa gospodarskom politikom koja sada se vodi u Hrvatskoj. Želimo i tražimo da se potiče proizvodnja, da se sve da na proizvodnju i na zapošljavanje. U pripremi je tako i sabor stranke koji će se održati 23. listopada u Zagrebu. Stranka HSP dr. Ante Starčević od danas je bogatija za 8 vijećnika Brodsko-posavske županije i 6 gradskih vijećnika u Slavonskome Brodu. Prelaskom 8 vijećnika Brodsko-posavske županije i 6 gradskih vijećnika u Slavonskom Brodu do Velike Gospe bit će ostvaren politički transfer te desetljeća u Slavoniji, najavio Pero Čolić, glavni tajnik HSP-a dr. Ante Starčević. Tako im se danas priključio, ujedno će predvoditi Tomislav Lajnić, donedavni dopredsjednik HSP-a i njegov kolega Mijo Golubičić, predsjednik Gradskog vijeća Slavonskog Broda, no u stranci to ne smatra prelaskom nego nastavkom suradnje provedbe pravaškog programa. Ali je simbolično da na ovaj način možemo povezati Slavoniju i Dalmaciju, tim više što Slavonija u ovom momentu ima jedan novi politički prostor koji se zove Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, kao što reče predsjednica gospođa Ruža Tomašić. Ovo je treća snaga u ovom momentu u Slavoniji, međutim to je treća snaga koja se nudi cijeloj hrvatskoj političkoj poziciji, jer nećemo dozvoliti podjelu na lijeve i na desne, a da se zaboravi taj prostor koji svakako treba zadržati Hrvatska stranka prava. Znači, pravaši širom Hrvatske prepoznaju potrebu da u ovim momentima kad SDP sigurno ne nudi kvalitetna rješenja kao opozicija, a sadašnja pozicija u ovom momentu se pokazala nedjelotvornom, mora preuzeti inicijativu i ponuditi ono što je potrebno hrvatskom narodu, to znači taj jedan nacionalno osvješćeni pristup našim prirodnim bogatstvima, našoj povijesti, a ja bih rekao da su to jedini garanti naše i budućnosti. Predsjednik županijskog HSP-a Tomislav Lajnić i predsjednik Gradskog vijeća iz redova HSP-a Mijo Golubičić odlukom vrha stranke su izbačeni iz njenih redova. Izvanrednom sjednicom je predsjedništvo donijelo jasnu odluku da se Lajnić i Golubičić brišu iz članstva HSP-a. Danas je tako Lajnić službeno u hotelu Park potpisao prelazak u redove HSP-a dr. Ante Starčević. U stranci stavljaju naglasak na važnost ove stranke kao jedne prave s desne strane, te kako su sigurni ulazak u Sabor i uspjeh na sljedećim parlamentarnim izborima. Predsjednica Starčevićanaca dala je naslutiti kako se nakon ulaska u Sabor povlači iz politike, u kojoj moraju biti mladi jer na njima svijet ostaje.
nemam osobnog nikakvog razloga da sam ušla u ovu politiku, da smo osnovali stranku, osim toga što sam ja od veljače 90. u Hrvatskoj stranci prava. Dakle, niko mi ne može zabraniti da ne budem pravaš. Ja sam svojim životom dokazala i pokazala da sam pravaš i da mi je Hrvatska i građani Republike Hrvatske na prvome mjestu. Tako će biti u ovoj stranci. Nema Bogom dani, svi smo isti, svi smo pravaši, a onaj ko se dokaže da nije pravaš, da je tu radi osobnih interesa, taj će se brzo dokazati i pokazati i tome više nije mjesto među nama. Ćorić dodaje kako će se Starčevićom HSP-u uskoro priključiti 36 općinskih vijećnika na razini Brodsko-posavske županije. Kako najavljuju stranke, u drugoj polovici kolovoza planiraju učlanjenje još velikog broja vijećnika na svim razinama vlasti, Požeško-slavonskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji.